S obzirom na to da je riječ o prvom posjetu brodova ratne mornarice Narodne republike Kine Hrvatskoj, svečanom dočeku brodova nazočili su i brojni kineski državljani nastanjeni u regiji. Super, evo vidiš puno došao Kineza i tako kao baš dobro. Jako smo sretne. Posle toliko vremena jedan kineski mornarica konačno da posjeti tako blizu nas i tako. Povijesni posjet pripadnika najmnogoljudnije svjetske ratne mornarice Splitu i Hrvatskoj važan je za obje zemlje. To je važna razmjena iskustva između dviju vojski, ali i veliki događaj u našim bilateralnim odnosima. Pripremili smo vrlo bogat program, tu je razmjena iskustava, sportski događaj, obilazak znači kulturnih znamenitosti u samom gradu Splitu i mislim da će boravak pripadnika kineske ratne mornarice u našem gradu biti izuzetno kvalitetan. Idućih će dana u Splitu pripadnici kineskih i hrvatskih oružanih snaga održati brojne zajedničke sastanke na kojima će razmijeniti iskustva o sudjelovanju u složenim mirovnim i humanitarnim akcijama na svjetskim morima.